Nastavak knjižarstva i izdavaštva. Osim što Kugli kao knjižar održava čvrste veze s knjižarstvom njemačkog govornog područja, navlastito Beča, Leipziga i Berlina, surađuje s francuskim, talijanskim, ruskim, poljskim, češkim i srpskim knjižarima i nakladnicima. Među knjigama koje su objavljivali imena su probranih svjetskih pisaca. Knjige grčkih klasika Sofokla i Ezopa, znamenitog rimskog govornika Cicerona, dijela velikih Rusa, Tolstoja, Dostojevskog, Gogolja i Čehova, francuskih majstora pera, Moljera, ali i pustolovine koje potpisuje vidoviti Jules Verne. A naći ćemo i na neobilaznog Šekspirova Hamleta. I tako su se iz godine u godinu nizali nakladnički pothvati, Balzacove vragometne priče, Boccaccov Decameron, Cervantesov Don Quixote, Dumasova Tri mušketira, Goetheove Patnje mladog Wertera, Šekspirove tragedije, Kralj Lear i Otelo, Wildov Dorian Gray, Zolin Čovjek zvijer i tako dalje. U međuvremenu se Deutsch jednog dana godine 1902. gotovo skanjajući se obratio Kugliju. Stjepane, sve ove godine bio si mi vjeran drug, prijatelj i poslovni partner, kakva sam samo mogao poželjeti. Godinama smo zajednički stvarali i gradili naše malo carstvo. Samo mi znamo koliko smo truda i snage uložili u to. Zahvaljujem ti na tome, Stjepane, ali ja sam, vjeruj mi, već umoran, preumoran od svega. Jedino što sad istinski želim je odmoriti se, odahnuti i u miru poživjeti još ovo nekoliko godina što je predamnom. Kugli je bio iznenađen, premda je u posljednje vrijeme zamijetio da u Deutscha više nema onog žara, one iskre što može razgorjeti duh za nešto novo, za neki poslovni pothvat kakva do tada nije bilo. Poslovali su izvrsno i znao je da Albert nije posustao zbog možebitnog nezadovoljstva onime što i kako rade. No, što mu je preostalo? Prihvatio je i lako su se dogovorili da Stjepan otkupi Albertov vlasnički udio. Od toga je dana ostao sam, ali njegovi su sinovi rasli i znao je da će se uskoro moći osloniti i na njihovu pomoć. Rudolfu je bilo 17, Ivi 10, a Zlatku 8 godina. U međuvremenu je stiglo i burno vrijeme Prvoga svjetskog rata. No Stjepan Kugli nastavljao je svoje poslanje. Sada već narušenog zdravlja, sve se više oslanjao na najstarijeg sina Rudolfa, mladića koji je bio približno njegovih godina iz vremena dolaska u Zagreb. Rudolf ga je sve više podsjećao na njega samog iz onog vremena, jer mladić je iskazivao isti onaj žar, sposobnost i mladenačku energiju, a ulijevao mu je vjeru da će posao ostaviti u pouzdanim rukama. Neposredno prije smrti, a umro je 27. prosinca 1915. godine, Stjepan Kugli ostavio je doista lijep spomenik svoga književnog ukusa. Objavio je pjesme u prozi Turgenjeva,
sjetna tekstura Turgenjevljeve poezije, kao da se savršeno poklopila s odlaskom toga velikana hrvatskog knjižarstva i nakladništva.